Glava 10. Treće godine Cira, cara Persijskoga, objavi se riječ Danielu, koji se zvaše Baltasar. I riječ bješe istinita i o velikim stvarima. I razabra riječ i razumije utvaru. U to vrijeme ja, Daniel, bjeh u žalosti 3 nedjelje dana. Jela ugodna ja ne jedoh, ni meso, ni vino ne uđe u moja usta, niti se namazah uljem, dok se ne navršiše 3 nedjelje dana. A 24. dana 1. mjeseca bijah na brijegu velike rijeke Tigrisa. I podigoh oči svoje i vidjeh, a to jedan čovjek ubučen u platno i pojas bješe oko njega od čistoga zlata iz ufaza. A tijelo mu bješe kao hrizolit i lice mu kao munja, a oči mu kao lučevi zapaljeni, a ruke i noge kao mjed uglađena, a glas od riječi njegovih kao glas mnogoga ljudstva. I ja, Daniel, sam vidjeh utvaru, a ljudi što bijahu sa mnom ne vidješe je. Ali ih popade velik strah, te pobjegoše i sakriše se. I ostah sam i vidjeh tu veliku utvaru, i ne osta snage u meni, i ljepota mi se nagrdi, i ne imah snage. I čuh glas od riječi njegovih, i kad čuh glas od riječi njegovih, izvan sebe padoh niči se licem na zemlju. I gle, ruka me se dotače i podiže me na koljena moja i na dlanove moje, i reče mi: Daniele, mili čovječe, slušaj riječi koje ću ti kazati i stani pravo, jer sam sada poslan k tebi. I kad mi reče tu riječ, ustah drkčući, i reče mi: Ne boj se, Daniele, jer prvoga dana kad si upravio srce svoje da razumijevaš i da mučiš sebe pred Bogom svojim, uslišene biše riječi tvoje i ja dođoh tvojih riječi radi. Ali knez carstva Persijskoga staja mi nasuprot 21 dan, ali gle, Mihajlo, jedan od prvih knezova, dođe mi u pomoć, tako ja ostah ondje kod careva Persijskih. I dođoh da ti kažem šta će biti tvome narodu poslije, jer će još biti utvara za te dane. I kad mi govoraše tako, oborih oči svoje na zemlju i za njemjeh. I gle, kao čovjek dotače se usana mojih i otvorih usta svoja i progovorih i rekoh onomu koji stajaše prema meni: Gospodaru moj, od ove utvare navališe moji bolovi na mene i nema snage u meni. A kako može sluga mojega gospodara govoriti s gospodarem mojim? Jer od ovoga časa u meni nesta snage i ni dihanje ne osta u meni. Tada onaj što bješe kao čovjek opet me se dotače i ohrabri me i reče: Ne boj se, mili čovječe, mir da ti je, ohrabri se, ohrabri se. I dokle mi govoraše, ohrabrih se i rekoh: Neka govori gospodar moj, jer si me ohrabrio. A on reče: Znaš li zašto sam došao k tebi? A sada ću se vratiti da vojujem na kneza Persijskoga. Potom ću otići i gle, doći će knez Grčki. Ali ću ti kazati što je napisano u knjizi istinitoj. Nema nikoga da junački radi sa mnom u tom, osim Mihajla, kneza vašega.